Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. Ina Delta Ray, zbog kojega su zatvorene glavne prometnice u Novom Zagrebu, ali i kiša koja na momente pada, uzrokovali su kilometarske kolone u Zagrebu. Preporučujemo zato obružati sa strpljenjem, ali i koristiti alternativne pravce, odnosno zaobići most Slobode te križanje avenije Većislava Holjevca i avenije Dubrovnik. Sada prelazimo na ostale vijesti. Cjepivo protiv koronavirusa još uvijek nije dostupno, no zato se može cijepiti protiv gripe i pneumokoka. Stručnjaci upozoravaju kako se ove godine izuzetno važno cijepiti, jer koronavirus u kombinaciji s gripom ili upalom pluća može biti još opasniji. Cjepiva protiv gripe trebalo bi doći u drugom tjednu listopada. Osigurano je gotovo 700.000 doza, a cijena će mu biti 95 kuna. Besplatno se mogu cijepiti i rizične skupine, a neke od njih su osobe starije od 65 godina, kronični bolesnici te zdravstveni djelatnici i djelatnici domova za starije i nemoćne. Ako bi se kombinirala gripa sa koronom, to bi bila vrlo teška bolest, a isto tako ako bi se prebolila jedna pa druga bolest, osobe koje su slabijeg imunog stanja i imaju kronične bolesti, za njih bi to bilo vrlo jedna teška situacija. A imamo učinkovito cjepivo, dakle cjepivo protiv gripe nije 100% učinkovito, ali gotovo 100% štiti od teških komplikacija. Dakle, bilo bi jako dobro da se što više ljudi cijepi. Capak je naglasio kako se cijepljenjem smanjio broj opasnih i smrtonosnih bolesti. Cijela Europa je recimo polio free zona, mi nemamo više poliomijelitisa u Europi. Smanjili smo rubeolu, parotitis i morbile na vrlo niske brojke. Zbog pojave ovih antivakcinalnih kampanja nam se zadnjih godina u epidemijskom obliku takozvane džepove necijepljenih vraćaju te bolesti, a većinu ovih drugih bakterijskih bolesti protiv kojih se cijepi smo sveli praktički na minimum. Osim protiv gripe, cijepiti se može i protiv pneumokoka, bakterije koja je u zimskim mjesecima najčešći uzročnik upale pluća. Bakterija nije opasna samo za starije osobe, već i za one mlađe. Kod mladih osoba to može biti ono što mladi vole reći brutalna bolest, gdje jednostavno vidite mladog čovjeka koji inače zdravo puno i snazi da vam dolazi, nekad mi liječnici kažemo, infektolozi s vrata, odmah vidim da ima pneumokok, dakle jedan inače mlad zdrav čovjek dolazi, jedva stoji na nogama, sa visokom temperaturom, glavoboljom, kašlje jako, teško diše, ima jake bolove u prsištu. A što je s onima koji ne vjeruju u cijepljenje? Oni koji ne vjeruju u cijepljenje, rekao bih da, kao da usporedio bih to sa time da tvrde da zemlja nije okrugla nego ravna. Gotovo da nije bilo ministra u prošloj HDZ-ovoj vladi koji nije bio umočen u neku aferu, pa su jedan za drugim padali kao kruške. Nova vlada, ista stranka, isti njen predsjednik i ista priča. Čak trojica aktualnih ministara, Tomislav Ćorić, Josip Aladrović i Oleg Butković, posjećivali su klub Dragana Kovačevića, prvoosobničenika u aferi JANAF. Udruga Glas poduzetnika stoga traži njihovu ostavku. Trebaju li je dati, pitali smo Zagrepčane. A što su rekli, pogledajte. Udruga Glas poduzetnika zahtjeva odmah ostavku svih ministara koji su za vrijeme lockdowna posjećivali onaj slavni klub bivšeg šefa JANAF-a Kovačevića. Mislite li da trebaju ministri dati ostavku? Ma to je očita glupost. Idiotluk koji oni žele. Da, u svakom slučaju. Zašto? Pa mislim, sve zajedno to kakva je situacija i kak je, se najbolje bi bilo da se kompletno sve promijeni pa da idemo iz početka. Udruga Glas poduzetnika smatra da su prekršili posjećivanjem kluba koji je trebao biti zatvoren kao svi drugi kafići, prekršili su mjere stožera, dvostruka pravila jer kao jedni mogu, drugi ne mogu i nisu prijavili kršenje mjera koje su sami radili. Pa ne znam, vjerujem da ne, da je sve to. Nije dobro, nije dobro, sve u svemu nije dobro. Zavisi kako i. Možda su neki samo ovako sratili, a neki su bili unutra. Udruga se poziva na tri stvari. Prva je da su kršili mjere da se ne smije posjećivati kafiće. Druga je da nisu prijavili samostalno kršenje mjera. I treće je da su bili posluživani u klubu koji, dakle, ne plaća PDV niti slično. Da, da je gotovo.
Dakle, trebali bi dati ostavku? Da, trebali bi. Mislite li da ta cijela afera se nekoga prekriva, druge optužuje da bi se nekoga zaštitilo ili? Ako neće dati ostavku, znači da nekoga štite. Zašto bi dali ostavku? Ne razumijem. Za vrijeme lok... Ja mislim da se druge mjere koje treba onda postojati za takav nekakvi istup, a ne da daju za to ostavku. Dakle, za vrijeme lockdowna, kada nitko nije mogao zbog mjera stožera ići u kafiće jer su bili zatvoreni, oni su kao ministri išli u kafiće, kršili su mjere, nisu prijavili kršenje mjera. To su razlozi da ministri daju ostavku. Ja vam kažem, ja mislim da ne treba zato tražiti ostavke, nego da budu adekvatno kažnjeni kao i svi drugi ljudi koji su za vrijeme lockdowna radili prekršaje. Kako biste ih vi kaznili? Pa novčano, mislim da je to. Kolika je cijena za to? A to je teško reći, mislim, stvarno ne znam. U svakom slučaju mislim da bi ministri trebali biti primjer ostalim građanima Republike Hrvatske kako se treba ponašati u vrijeme pandemije. Loš rezultat na parlamentarnim izborima u srpnju požurio je unutarstranačke izbore u SDP-u, pa će se oni održati već ove subote. Petero kandidata bori se za čelno mjesto u toj stranci. A tko bi mogao pobijediti, kako dišu SDP-ovke i SDP-ovci, s veteranom socijaldemokrata Ivom Jelušićem provjerila je naša reporterka Hana Tabaković-Baksa. U subotu SDP bira novog predsjednika ili predsjednicu. Nakon debakla na parlamentarnim izborima, Davor Bernardić je napustio čelo stranke, a tko će biti novi predsjednik i predsjednica i što nas zapravo očekuje i je li to festival demokracije, razgovaram sa gospodinom Jelušićem. Lijepi vam pozdrav. Pozdrav vama i gledateljima za jednu televiziju. Imamo li opet festival demokracije u SDP-u? Pa da, u SDP-u nikad ne manjka, dakle, novih ovoga načina biranja izbora. Prvi smo uveli jedan član glas. Da li je to dobro, nije, o tom bi se dalo sada i nakon svega ovoga, i ovih iskustava i prosuđivati. Ali onda je uveden sada po novome i ZIP model, dakle, po kojem mora biti jednak broj pripadnika oba spola. Dakle, uvijek nešto novo, uvijek interesantno. Izašao je Šalabahter, mnogi zapravo ga prepisuju Arsenu Bauku, da ga je on podijelio i da je on dao naputke za Dalmaciju. Jeste li kontaktirali gospodina Bauka i što kaže? Nisam kontaktirao gospodina Bauka, nisam vidio Šalabahter, niti je meni kod dostavio. Meni su dostavili, vama nisu. Što je i dobro. Pa pretpostavljam da oni koji su slali da znaju moj stav. A moj stav da dosta Šalabahtera, dosta frakcija, dosta ovoga grupiranja i zaista treba biti dosta. Dakle, u tom poslu ne želim sudjelovati. Svako naprijed ko bi se osobno vratio sa takvim nakanom, dobio bi odbijenicu. Pet je kandidata, pet zanimljivih kandidata. Imamo jednu damu, četiri muškarca. Koja su vaše očekivanja? Možete li uopće predvidjeti hoće li biti drugog kruga i ko bi mogao u njega ući? Nezahvalno je predviđati prvo što predviđanje mora se objasniti ili ne, pa onda ispada da nisi to pogodio. To je jedna stvar. Druga stvar, što moje predviđanje s moje strane je, dakle, ajde ako se mogu misliti tako nešto, ajde, istaknutijeg člana SDP-a, moje predviđanje je ujedno bilo i navijanje, a ja ne želim u ovoj fazi navijati ni za koga, upravo na tragu onoga što sam malo prije rekao. Dakle, mislim da nitko, a pogotovo mi viđeni članovi SDP-a, ne bi se trebali u ovoj fazi opredjeljivati za jednog ili drugog, treće, jer na taj način ojačavamo frakcijske borbe, što nije dobro. Zanimljiva su bila sučeljavanja, imali smo ih prilike vidjeti na nekoliko platformi, nekoliko televizija i nekoliko medija. Puno toga nekako žestokog je bilo u samoj kampanji. Subota je zapravo presudni dan. Mislite li da nakon ovog će prestati podjele i da će novi predsjednik dobiti 100 dana mira, što Davor Bernardić realno nikad nije dobio? Prvo oko kampanje, mislim, čak imajući iskustva dugogodišnje, pa i osobno sam sudjelovao nekim kampanjama i bio kandidat ovoga, da ovaj nije čak tako žustra. Ja sam čak očekivao i žustra, što je dobro. Da li će prestati frakcijske borbe? Ja optimistično želim vjerovati i volio bi da se to dogodi i što osobno sve što mogu napraviti, na tom tragu ću napraviti da prestanu frakcijske borbe i da shvatimo da smo mi jedna stranka i da kolega koji ti je protukandidat nije neprijatelj, a pogotovo ne neko ko ti je veći protivnik od, na primjer, nekoga iz HDZ-a ili nekoga sa desnice. Ja se nadam da hoće. Slažem se s vama da Bernardić to nije imao, što
nije bilo u redu. Dakle, evo, ja unaprijed kažem, kogod bude izabran, bez obzira da li bio moj osobni izbor ili ne, imat će moju podršku i tako bi trebalo imati podršku svih članova da radi što uspješnije i što bolje. A ako bak vidimo, to ne znači da ne treba ga kritizirati, ono što nije dobro, treba mu reći ili njoj, reći nije dobro i tako dalje, ali ne na sva zvona. Moram vas pitati da kako za aferu Janaf. Uhićen je i SDP-ovac, točnije gradonačelnik Nove Gradiške. Hoće li se pokrenuti disciplinski postupak da pošaljete poruku ne korupciji u SDP-u i da ne podržavate takve stvari? Dakle, ne korupcija, apsolutno to u SDP-u, a mi imamo nultu, što bi se reklo, stopu tolerancije na korupciju. I upravo zbog toga smo uveli u statut jednu novinu, a to je da svak onaj protiv koga se povede postupak ima mogućnost i trebao bi zamrznuti svoje članstvo u SDP-u, dakle sam sebe privremeno isključiti dok sudski proces se ne završi, pa ako je kriv neće više ni ući u SDP i nećemo ga primiti, a ako nije ovoga, onda bi se vratio. Ja ne znam šta kolega Grgić čeka, ja da sam njegovo mjesto već bi to davno napravio. I za kraj samo da vas pitam, imate li vi slučajno grob u Aleji Velikana? Nemam, niti sam velika, nemam uopće groba kamoli u Aleji Velikana. Jeste li bili u klubu? Nisam bio ni u klubu. Dakle, očito da sam ja jedan nevažan čovjek. Dakle, nisam bio u klubu njegovom, nisam, nemam grobicu Velikana. Eto, razgovarajte sa jednim običnim građanom. Gospodine Jelušić, razočarali ste me, ali hvala vam puno. Ali dobro, ja znam da sam vas razočarao, ali vjerujem da građani nisi, jer većina građana kao ja nema to ni jedno ni drugo. Evo, poštovani gledatelji, s malo šale smo završili. SDP-ovce čeka, dakle, novi krug izbora ovu subotu, kada ćemo saznati imaju li predsjednika već u prvom krugu ili će ići u onaj drugi krug kada će građani birati između dva kandidata. U zadnje 24 sata zabilježena su 223 nova slučaja zaraze koronavirusom. 5 osoba je umrlo, a 1226 je aktivnih slučajeva u Hrvatskoj. Izvijestio je to Nacionalni stožer civilne zaštite. Među njima su 273 pacijenta na bolničkom liječenju, od čega na respiratoru 22 pacijenta. A u Zagrebu su danas potvrđena 33 nova slučaja zaraze koronavirusom. Među njima i liječnik iz Petrove bolnice, zbog čega gotovo čitav jedan odjel te bolnice stavljen u samoizolaciju. Više detalja o situaciji u glavnom gradu slijedi u prilogu. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar u posljednja 24 sata testiran je 671 uzorak. 33 osobe su novo oboljele, te samoizolacija određena za 185 osoba koje su bile u bliskom kontaktu sa oboljelima. 58 osoba se oporavilo, tako da danas imamo 315 aktivnih slučajeva i 1869 samoizolacije. Većina novooboljelih su kontakti prethodno oboljelih. 12 osoba negativne epidemiološke anamneze i 4 možemo povezati sa izlascima obiteljskim okupljanjima. Od novooboljelih jedno je učenik srednje škole, te posljedično tome 24 učenika srednje škole su u samoizolaciji. U Petrovoj bolnici na koronavirus pozitivan je jedan liječnik, a prema neslužbenim informacijama radi se o pročelniku odjela humane reprodukcije, zbog čega je u samoizolaciji više od 20 kolega s odjela, a trenutno rade samo 2 liječnika i 3 medicinske sestre. Imamo jednog pozitivnog liječnika. Koliko je osoba za sada stavljena u samoizolaciju, ovaj trenutak vam ne znam reći. Inače, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je u povjerenstvu za kontrolu bolničkih infekcija KBC-a i bolnica mora sama odrediti ko su bili bliski kontakti kolege za kojeg znamo da je pozitivan. Njegove obiteljske kontakte smo mi obavili i obradili i stavili u samoizolaciju. Premda epidemiološka situacija ni u Europi ni u Hrvatskoj, pa ni u Zagrebu nije zadovoljavajuća, ona je u metropoli pod kontrolom. Praćenjem svih stopa novooboljelih na 100.000 stanovnika imamo silazni trend i pad, znači, novo zaraženih na broj stanovnika. I da ako se uspoređujemo sa drugim županijama, grad Zagreb ima povoljniju epidemiološku situaciju ovaj trenutak od 10 drugih županija. No, osim borbe s korona krizom, Zagreb se još uvijek bori s posljedicama razornog potresa i poplave.
Vanjski su stručnjaci ukupno označili 2451 terenski očevid i on znači da je završen, a 226 je završeno u ovom zadnjem tjednu. Što se tiče poplave, evo drago nam je da možemo konstatirati da je do danas kompletno obavljen pregled na području Gornje Dubrave, Donje Dubrave, Podsljemena i Sesveta, a radne skupine su ukupno obišle 427 objekata. Nastavljamo i dalje, nastavljamo i tijekom vikenda kako bi taj posao završili što je moguće u kraćem roku. U nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Na području Zagrebačke županije zabilježena su 24 nova slučaja koronavirusa. 9 osoba kontakti su ranije oboljelih, 4 slučaja povezana su s boravkom u Bosni i Hercegovini, 2 sa svadbama, dok je za 9 slučajeva nejasna epidemiološka anamneza. Samoizolacija je propisana za još 56 osoba, a trenutno je aktivno 211 slučajeva. Na području Policijske uprave Zagrebačke tijekom vikenda će se u večernjim satima, točnije od 21 sat do 5 sati ujutro, pojačano nadzirati vozači. Svi zaustavljeni vozači će se alkotestirati, a policija će posebnu pažnju posvetiti prekršajima nekorištenja sigurnosnog pojasa, nepropisnog prijevoza djece, te nepropisnog kretanja kolnikom, nepropisnog preticanja, te drugim prekršajima koji utječu na nastanak ili posljedice prometnih nesreća. U Sisku će se sutra održati 11. sajam udruga i ustanova. Manifestacija na kojoj će se predstaviti 40 udruga i ustanova koje uključuju volontere te sportske tehničke udruge s područja Siska i okolice kako bi građanima predstavili svoj rad i motivirali ih da se uključe u njihove brojne aktivnosti. Sajmom se obilježava nacionalna manifestacija Hrvatska volontira, Europski tjedan održivog razvoja te dani otvorenih vrata udruga. Mališani s Vrbana dobili su novi dječji vrtić koji bi i njima i njihovim roditeljima trebao olakšati život. Krajem srpnja prošle godine na Vrbanima je položen kamen temeljac za izgradnju novog dječjeg vrtića. Godinu i dva mjeseca i više od 40 milijuna kuna kasnije, vrtić je spreman za dolazak djece. Nakon godinu dana zajedničkim snagama ostvarili smo cilj da djeci damo ono najbolje što im možemo dati. Zahvaljujemo svima koji su pridonijeli ostvarenju cilja da svako dijete dobije priliku da ovaj vrtić, vrtić po mjeri djeteta, bude i njegov vrtić. No, kako je istaknuo predsjednik vijeća gradske četvrti, Vrbanima koji se i dalje šire potrebni su i drugi sadržaj. Nadam se kad naši najmlađi stanovnici kroz par godina nauče čitati da će imati ovdje na Trešnjevci jug na Vrbanima svoju knjižnicu, dom zdravlja i društveni dom, jer to oni zaslužuju. Gradonačelnik Bandić pohvalio se ranije izgrađenim vrtićima. Mi smo 2000. godine napravili 45 novih vrtića u gradu. Znači, to je preko frtalj svih vrtića u povijesti grada Zagreba. Znači, za ovih 20, nepunito, ili nešto više od 20 godina. Vrtić može smjestiti 200 djece u 12 odgojnih jedinica, od čega su 4 jasličke, 2 vrtičke i 6 jedinica prilagođenih za djecu jasličkog i vrtičkog uzrasta. Još jedna dobra ideja za još bolji Zagreb, platforma 1% za grad, koju vodi aktivist Saša Šimpraga, poznat po brojnim inicijativama, ali i kritikama na račun gradske uprave. Sutra u 11 sati pokraj Manduševca, novinare i brojne zainteresirane građane vodit će na dvosatnu šetnju, a sve s ciljem kako bi Manduševac u buduće bio ono što je bio nekada, izvor besplatne i kvalitetne zagrebačke pitke vode za sve. I znate prije koja je bila uloga Manduševca? Ne znam, ljube moja. To bi sad bilo, kako bi vi ovo nazvali, ovo sad tu što je? Fontana, bazen? Fontana, pa fontana. Mala fontanica. Da, mala fontanica, tako je, da.
A ekipa iz 1% za grad i poznati aktivist Sašo Šimpraga ne žele da to u buduće, kako kažu na svojim stranicama, bude mala fontanica ili bazenčić, već da bude više pitke vode za turiste i Zagrepčane. Projekt da se tu opet omogući ljudima da piju vodu, pošto Zagreb je jedan od rijetkih metropola koji ima kvalitetnu vodu. To je dobra ideja, pazite, i za turiste i za domaće, ne? U svakom slučaju pohvalno, hvalit ćemo se da imamo pitku vodu, i puno ljudi će imati benefit od toga. Ne? A kako bi to zamislili? Jel bi stavili ovu fontanicu pa onda okolo nje ili bi rekli samo kako bi to i zamislili? E, to mi je dobro pitanje. Ja mislim da treba napraviti natječaj od par sto hiljada kuna da bi onda ovdje bila pipa za 1000 i da pijemo besplatnu vodu. A da sve košta par miliona? Da, a voda bude besplatna, to je onda bitno. Kako bi vi to zamislili? Kao jedna velika pipa ili njih nekoliko okolo? Kako bi te... Pa možda jedna velika onako reprezentativna da... Jedna velika središta grandiozna bi bila. Ne bi grandiozna, nego mislim može biti više manje. Tako jedna velika ili više manjih česmi, kako god, već godinama iz inicijative 1% za grad pričaju javnim česmama, pozivajući se uvijek na, kako to kažu, dobru praksu drugih europskih metropola. A kako je u Hrvatskoj voda dostupna i kvalitetna, smeta ih eto što na glavnom gradskom trgu ljudi moraju kupovati flaširanu vodu na obližnjim kioscima. Mogu piti vodu, da. Zašto ne? Pa to bi bilo odlično. Kako bi recimo vizualno zamislili taj Zdenac? Onako, jedna pipa ili više njih, kako bi vi to zamislili? Kako bi to zamislili? Pa ja bih volila da je ko nekada na kantu. No nije to nešto što bi ekipi iz 1% za grad vizualno pasalo uz Manduševac. Imaju oni već svoje rješenje, nekoliko možda. A kako bi to sve skupa trebalo izgledati i kako su to zamislili, pogledajte sutra u 11 sati na Jelačić placu. I za kraj nekoliko tehnikalija. Cijeli sutrašnji projekt se zove Žedni grad. No on ima i nastavak, nije Žedni grad 2. Ali slično, 30. listopada u 18 sati u Buksi organizira se tribina Žedni grad, drži Manduševac vodu. Jedan od govornika bit će poznati arhitekt, jedan od autora sadašnjeg izgleda Jelačić placa i samog Manduševca, Branko Silađin. U doba korone, branitelji koji su se borili za Hrvatsku bore se i protiv pandemije virusa i sijanja straha, i to marljivim radom. No koliko god oni radili, žale se kako im je korona pojela 40% zarade zadnjih pola godine. No kao i u ratu, ne posustaju. O čemu je riječ, više u prilogu. Pametni u ratu, pametni u miru. Znaju oni, pa nije zarada samo više u kobasicama i kulenu. Imamo i nešto malo za veselije trenutke, rakiju sa konopljom, za malo razbije brige, jel? E dajte mi recite to za veselije trenutke, kako to funkcionira, kakva je to rakija od konoplje, koliko se može popiti nje, koliko je to? Individualno koliko se može popiti. Rakija baza je jedna fina neutralna jabukovača. Ovdje ćete vidjeti, onda se u ovu zeleniju namaču dok konoplja cvate, znači cijele grane sa cvjetom lišćem. Pa ima jedan fini, onako pravi okus travarice, to je prava ona travarica, jel? Neki bi rekli da je to droga, ali nije. Nije. To je normalna travarica, ali jedan fini orašasti okus ima. Ima i na drugom štandu. Često se sad govori o ovoj tu oznaci, to je konoplja koje vrste, što, kako, zašto? To je industrijska konoplja, u biti koja se koristi najčešće u zdravstvene svrhe, u biti kod prostate, kod nekih kožnih oboljenja, oštećenja kože i tak. Što se tiče bučinog ulja, to je isto dosta interesantna tema zadnjih godina, jer je na tržištu ima svega i svačega, pa se sad zadnje vrijeme dosta je počelo biti prepoznatljivo ono 100% to čisto ulje, to je ono sa zlatim kapicama. No ipak najviše je štandova s onim što Slavonija je. Starije pučanstvo želi se prisjetiti svoje mladosti i u čvarku najviše nju nalaze. To je to neka masnoća, uvijek stari ljudi kažu malo za lojta, da, kako to funkcionira. Koja je mit o čvarku kao užasno zdravo, zbog čega? Pa masnoća uvijek je bila zdrava. Svinjska mast je najzdravija jer smo mi odrasli na tome i starije generacije 100 godina cvijeli, 100 godina su živjeli. A žive je rade branitelji u doba korone, no nažalost pojela im je velik dio zarade. Pa ja mislim da je slabija za neki 30-40% sigurno, ali evo imamo svjetlih primjera gdje se odradi na sajmu fantastično i da su ljudi i zadovoljni, a zadovoljni su naravno i kupci. A s ciljem promocije tradicijskih proizvoda, ali i svojevrsnog demantiranja teze ponekih da su branitelji paraziti, ova sajam i ove godine pomaže grad Zagreb. Pozdravit ćemo našeg Andriju i Pavu, jedan pljesak za njih i za Slavoniju.
a jedan branitelj nikad ne govori rukavicama. Kaže da su Slavonija i Baranja opet pod okupacijom. Neki su već ušli, ja mislim, u Baranju, neki koji nisu trebali nikad ući bez ispaljenog metka. Ova vlada to treba zaustaviti i ta grupa, kako se već zove, Forta Nove, da ne prodaje ono što je zlatno u Hrvatskoj. No nije to neka nova priča, a priča se da sve više i više kvalitetne zemlje u Slavoniji za male novce kupuju oni s kojima smo imali probleme 90-ih, odnosno neki njihovi tajkuni. Iz dana u dan izlazi se više zanimljivih informacija o aferi Janaf, a dio njih tiče se i famoznog kluba, glavnog osumnjičenika u toj aferi, do jučerašnjih predsjednika te naftaške tvrtke Dragana Kovačevića. Okupljalo se tamo šaroliko društvo, od supruga bivše predsjednice Jakova Kitarovića do čak trojice aktualnih ministara, Tomislava Ćorića, Josipa Aladrovića i Olega Butkovića. Ekipa imala čak i brojač novca, i to na šanku. Netko nepoznat odlučio se poigrati sa cijelom situacijom, pa je na fasadu kluba u Slovenskoj ulici napisao poruku: Dragane, ovo je muzej korupcije. Pogledajmo. Prelazimo na vremensku prognozu. Tijekom večeri čekaju nas opet kiša i pljuskovi. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni, a najviša dnevna temperatura između 22 i 25 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će i nadalje biti nepovoljna. Pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti prvog dana vikenda. U Zagrebu će biti oblačnije i osjetno hladnije. Povremeno kiša, osobito u prvom dijelu dana. Poslije podne će kiša oslabjeti, ponegdje i prestati. Puhat će umjeren i pojačan sjeverac. Jutarnja temperatura od 9 do 12, a najviša dnevna između 13 i 17 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti relativno nepovoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a odmah nakon njih i dokumentarni serijal Pobjednici. Ne propustite ni našu emisiju Zoom Zagreb, u kojoj se bavimo izborima u SDP-u. Ostanite i dalje uz naš program, ostanite odgovorni te čuvajte zdravlje. Ugodan vikend. Doviđenja.